Tisuće komada uginule ribe svih vrsta i veličina već danima plutaju rijekom Savom i najteže je na području oko Siska. Iako ovakvi incidenti nisu rijetkost, iz Hrvatskih voda upozoravaju da je zabrinjavajuće to što se ovoga puta to dogodilo u rijeci veličine Save i što ugiba bijela riba. Lucija Ptičar. Ovo su zabrinjavajući prizori rijeke Save. Već 4 dana kroz Sisak plutaju stotine mrtvih riba. Spustili smo 2 ribočuvarska čamca i 4 ribočuvara su uzimala uzorke vode, uginule ribe. U sat vremena prošlo je oko 1300 komada uginule ribe. Željko je ribočuvar 24 godine. Ovakav pomor ne pamti. Koliko je to zapravo zabrinjavajuće? Pa ovo je vrlo zabrinjavajuće. To je velika količina ribe, radi se o tonama. Uglavnom je uginula bijela riba. Ovakve situacije ljeti ipak nisu nepoznanica, no obično je riječ o rijekama u ravnicama Slavonije, a ne Savi. Ono što nije normalno i što nije uobičajeno do sad bilo da se tako nešto desi na vodotoku veličine Save. To do sad nismo primjećivali. Međutim, kažem, toplinski val, sve okolnosti koje su prethodile događaju, očito nas moraju pripremiti da se može i na takvim vodotocima to dogoditi. Sumnja da je uzrok pomora bolest s Veterinarskog instituta tvrde nije opravdana. Zbog toplinskog vala i nevremena ribama nije bilo spasa. Ostale su bez kisika uslijed zamućenja rijeke. Ovakvi incidenti sa ovako baš jakim zamućenjem onda znači da su sve vrste stradale, čak i vodozemci, školjkaši. Naravno, to nije na cijelom vodotoku. Rijeka teče i u biti se onda to zamućenje razrijedi. I onda nizvodno i uzvodno gdje nije bilo kiše i takvog zamućenja su svi organizmi ostali živi i zdravi. Iz Hrvatskih voda ne vjeruju da se ovakvi prizori mogu spriječiti. Jer se radi o nekakvom prirodnom događaju i evo recimo gledate taj potez Save, na cijelom tom potezu u principu nema nekih objekata Hrvatskih voda koji bi pregrađivali, usporavali ili slično vodotok pa da se to može promijeniti. Sada je u Savi situacija bolja. Pluta tek pokoja uginula riba. Te količine nekada su velike, izgledaju jako dramatično i izgleda da je velika količina u pitanju. Međutim, na tom relativno kratkom vodotoku rijeke Save to neće značajnije utjecati na brojnost nekih vrsta ili na njihovu prisutnost. No očito je da su visoke temperature počele ugrožavati ribe i u rijeci s najduljim vodotokom u Hrvatskoj.